Grad Poreč i ove godine nastavlja s praksom uključivanja građana u stvaranje gradskog proračuna za 2022. godinu. Proračun je temeljni financijski akt grada kojim se procijenjuju prihodi i primici te utvrđuju rashodi i izdaci za jednu financijsku godinu. Podsjetimo, protekle četiri godine gradonačelnik Loris Peršurić i gradski pročelnici susretali su se s vijećima svih deset mjesnih odbora kako bi se u prijedlog gradskog proračuna uključili projekti svakog mjesnog odbora. Potom je prijedlog gradskog proračuna stavljan na javno savjetovanje na gradskim web stranicama putem kojeg su svoje prijedloge mogli slati svi zainteresirani građani Poreća. Nakon javnog savjetovanja obavljena su i dva čitanja proračuna na sjednicama gradskog vijeća na kojem su gradski vijećnici mogli predati svoje amandmane prije nego li je sam proračun bio izglasan. Izradom strategije razvoja poreća i lokalnog programa za mlade, kao i drugih europskih projekata, prijedlozi određenih skupina već su zaprimljeni te se obrađuju. Što se tiče uključivanja većeg broja građana i ove se godine nastavlja slična praksa te iz grada Poreća pozivaju sve zainteresirane građane da se uključe. Navedite koje projekte želite vidjeti realizirane u gradu Poreću te koje radove smatrate važnima za daljni razvoj grada. Želimo čuti vaše prijedloge, sugestije i komentare jer su upravo oni najbolji pokazatelji toga što je potrebno u našem gradu poručuju iz grada Poreća. Svoje ideje i prijedloge možete dostaviti najkasnije do 30. rujna ove godine osobno u pisarnicu grada Poreća putem elektronske pošte na adresu info.porec.hr ili putem društvenih mreža na službenoj stranici grada Poreća. Po primitku prijedloga, gradonačelnik, pročelnici i stručne službe grada objedinit će sve prijedloge te ih prodiskutirati s članovima vijeća mjesnih odbora prije uvrštenja u prijedlog proračuna za gradsko vijeće.